Na optužbe da su udruge Pravo na grad i Zelena akcija protiv razvoja grada, tržišta i kapitalizma, Celakovski odgovara da su gospodin Dakić i Bandić svojim podržavanjem predloženog projekta interpolacije na Cvjetnom ti koje treba prozvati jer... Kako je to investicijsko okruženje kojim se jednom investitoru daje mogućnost nezakonite realizacije projekta na najunosnijim gradskim lokacijama, pa mu se onda nudi i mogućnost promjene zakona? Imaju li drugi investitori takve mogućnosti? I što to investitori trebaju učiniti da bi u takav netržišni privilegirani položaj dospjeli? K tome gradska vlast i... Prvenstveno gospodin Dakić nisu nikada javnosti kazali u čemu se sastoji javni interes razmatranog projekta osim čišćenja smeća i uklanjanja štakora. Za štakore deratizacija, za donjogradske blokove pažljiva obnova, za grad razvojna strategija, a za investitore jasna pravila igre. Zatim se prvi put javila struka iza koje stoji oko 1000 članova. Ova inicijativa za izgradnju ove interpolacije je do te mjere narušava identitet grada Zagreba, do te mjere otvara Pandorinu kutiju budućih slučajeva da je naša struka morala zapravo najoštrije reagirati. Najoštrije protestiramo protiv najavljene mogućnosti mijenjanja GUP-a zbog jedne privatne inicijative izgradnje interpolacije na Preradovićevom trgu. Misli se na cijeli blok. U potpisu su dakle Odsjek za povijest umjetnosti, Institut za povijest umjetnosti i Društvo povjesničara umjetnosti Hrvatske. I htio bih upozoriti da se povjesničari umjetnosti ne bave samo slikarstvom i kiparstvom, dapače većina kolega se bavi baš arhitekturom i zaštitom arhitekture. Na novinarsko pitanje o ocjeni idejnog projekta struka je bila jedinstvena. Ako ćemo krenuti u devastaciju te tako značajne povijesne jezgre kao što je taj donji dio grada koja je definirana u svom najosnovnijem mjerilu i u svojoj centuraciji. Ako se u to zagrabi, ako se u to zadre, onda počinjemo naprosto devastirati taj grad kao da smo ga počeli bombardirati. I naši investitori koji žele uljepšati ovaj grad, neka se okrenu tom do sada nedefiniranom dijelu grada i neka tu stvaraju novu jezgru. Uređenje blokova, da, što stoji u GUP-u, ali sadržaj i na takav način mijenjanje GUP-a, ne. Sa tom novom interpolacijom zapravo se na Preradovićevom trgu to mjerilo apsolutno narušava. I nakon zapravo ove zadnje devastacije Cvjetnog trga sa njegovom nivelacijom, sa ovim popločenjem i sa zapravo užasnom rasvjetom, mi bismo zapravo još više izgubili identitet Cvjetnog trga u odnosu na dosadašnje. U svakom slučaju valja reći, gospodin Dakić koji je taj takozvani gradski, veliki gradski strateg, da je on kao ravnatelj zavoda suodgovoran i za prvu devastaciju Cvjetnog trga. Eto, već 15 godina služi zapravo interesima prvenstveno politike, a na štetu građana. Jedan novinar je primijetio kako promjena zakona u ovom smjeru ima posljedice i na cijelu Hrvatsku. Okupljeni se slažu i smatraju da sad nastupa druga generacija privatizacijske otimačine naspram one 90-ih kad su dominantno otuđivao društveni kapital i vrijednost poduzećima, da danas imamo zapravo ekstremne zapravo nasrtaje na prostor. Zaista smatramo da je problem puno širi od pitanja da li jedan investitor želi ovo ili ono na ovoj ili onoj lokaciji. A o principu predložene interpolacije... Gospođa Kusin lijepo rekla, pa zar mi moramo baš kod zadnjej opciji uvoziti sve što smo vidjeli u Beču ili ne znam u kojem gradu da je neki grad napravio. Europski gradovi su sad već u fazi u kojoj razmišljaju o tome kako se zaštititi od tog procesa. U Briselu država kupuje prostore u povijesno zaštićenim blokovima, kupuje stanove, pretvara ih u socijalne stanove, samo iz jednog razloga, a to je da investitori ne mogu doći i porušiti sve. Znači, kad bi imali pametnu vlast, ona bi razmišljala o tome već sada, da ne moramo proći kroz sve te faze. A primjer je naša obala. Mi još uvijek možemo sačuvati obalu u kvalitetnom stanju koje je Italija i Španjolska su nažalost izgubili. I Francuska, pa ne moramo mi baš sve ponavljati kaj su oni pogrešili. Pametni uče na tuđim greškama.